Dobra večer. Ovo je Dnevnik. Izdvajamo. Zastupnički dom parlamentarne skupštine BiH na hitnoj sjednici usvojio prijedlog proračuna institucija BiH za 2020. HDZ BiH bio protiv. Danas u BiH više od 200 novozaraženih koronavirusom. Zaraženi Radovan Višković, predsjednik Vlade Republike Srpske, federalni Fadil Novalić hospitaliziran. U protekla 24 sata u HNŽ-u 12 požara. Posjetili smo mostarske vatrogasce da provjerimo mogu li odgovoriti izazovima požarne sezone. Vrijeme je cvjetanja ambrozije, biljke koja izaziva ozbiljne alergijske reakcije. Vlasti razne udruge pozivaju na njezino uništavanje. U sportskim minutama Dnevnika donosimo izvješće s utakmice Široki Brijeg Čapljina i najavljujemo jedan biciklistički događaj. Zastupnički dom parlamentarne skupštine BiH usvojio je prijedlog proračuna institucija i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine. Za proračun je bilo 27 zastupnika, 7 ih je bilo protiv, dok su 4 bila suzdržana. Protiv su bili zastupnici HDZ-a BiH i SDP-a. Na 9. hitnoj sjednici usvojen je i amandman kojim je izdvojeno 450.000 maraka za pomoć u borbi protiv migrantske krize. Prijedlog proračuna institucija i međunarodnih obaveza BiH za ovu godinu iznosi oko 1.800.000.000 konvertibilnih maraka, od čega se 996.000.000 maraka odnosi na financiranje institucija BiH, a ostatak na financiranje duga. U prijedlogu proračuna za održavanje ovogodišnjih lokalnih izbora namijenjeno je nešto više od 4.200.000 konvertibilnih maraka. Prijedlog proračuna sada ide na Dom naroda parlamenta BiH. Sjednica bi trebala biti održana narednog tjedna, točnije u utorak 21. srpnja. Dodajmo i vijest kako je parlamentarno povjerenstvo za pripremu izbora Vijeća ministara Bosne i Hercegovine danas dalo preporuku da se Selmo Cikotić imenuje na mjesto ministra sigurnosti BiH. Za su glasovala 4 člana povjerenstva, 3 ih je bilo protiv, a 2 suzdržano. Ukupan broj koronavirusom novozaraženih u Bosni i Hercegovini je u protekla 24 sata najmanje 223. Ukupan broj testiranih osoba u protekla 24 sata je bio 1505. Novih je 137 slučajeva u Federaciji BiH, a 86 u Republici Srpskoj. Novi slučajevi u Federaciji zabilježeni su u Tuzlanskoj, Zeničko-Dobojskoj, Hercegovačko-Neretvanskoj, Zapadno-Hercegovačkoj, Unsko-Sanskoj, Bosansko-Podrinskoj i Županiji Sarajevo. U Zapadno-Hercegovačkoj županiji 6 je novih slučajeva. U Grudama su pozitivne 2 žene, u Širokom Brijegu 1 žena i 2 muškaraca, a u Ljubuškom 1 muškarac. Ukupno na području županije Zapadno-Hercegovačke na prisustvo koronavirusa trenutno je pozitivno 14 osoba. U Hercegovačko-Neretvanskoj županiji u protekla 24 sata novozaraženih je 15 osoba. Bosna i Hercegovina bilježi i 4 smrtna slučaja koja se dovode u vezu s komplikacijama izazvanim koronavirusom. Umrle su 2 žene i 2 muškarca. Ukupan broj smrtnih slučajeva u BiH tako se popeo na 229. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković testiran je u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Rezultat PCR testa je pokazao prisustvo koronavirusa. Dalji rad Ureda predsjednika i članova Vlade Republike Srpske bit će organiziran prema preporukama Instituta za javno zdravstvo i epidemioloških službi tog entiteta, potvrđeno je iz Vladinog ureda za odnose s javnošću. Sve ranije planirane aktivnosti i sastanci premijera Viškovića bit će otkazani. Federalni premijer Fadil Novalić danas je pak hospitaliziran u klinici pod Hrastovi kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. On je također zaražen koronavirusom. Nakon pretraga je utvrđeno da Novalić ima upalu oba plućna krila. Odmah mu je uvedena terapija i trenutno je na kisiku. Povećanje broja zaraženih koronavirusom u BiH posljednjih 10 dana rezultiralo je uvođenje mjera samoizolacije za BiH državljane koji ulaze u Republiku Hrvatsku.
Ovu odluku bošnjačke političke stranke predvođene strankom demokratske akcije, koja smatra da je donošenje te odluke vođeno, citiram, isključivo necivilizacijskim kriterijem etničke diskriminacije, koriste za prikupljanje jeftinih političkih poena. Napade temelje na tome što su od obaveze samoizolacije izuzeti građani BiH koji imaju hrvatsko državljanstvo. Marlena Knezović. Segregacijska, nacionalistička i necivilizacijska politika. Takvim teškim riječima iz pojedinih političkih sarajevskih krugova prozvana je najnovija mjera Zavoda za javno zdravstvo Republike Hrvatske, koja je privremeno ograničila ulazak građanima trećih zemalja, među kojima je i Bosna i Hercegovina. U pitanju tako te političke kvalifikacije tih poteza, onda su one u funkciji sigurno da se pozornost skrene sa stvarne etničke diskriminacije koja se događa unutar Bosne i Hercegovine, pa je to malo da se to kao u javnosti prebaci na drugu stranu, na drugi teren, kako bi ovi stvarni problemi kad je u pitanju diskriminacija cijelih etničkih zajednica ili konstitutivnih naroda ostala na marginama pažnje. Sva hrvatska zalaganja za izmjenama izbornog zakona, za očuvanjem statusa konstitutivnog naroda zapravo se kroz tu priču nekako diskreditiraju. Ovo nije prvi put, ovo je postalo jedan uobičajen modus operandi i SDA, ali i drugih stranaka koje dolaze iz Sarajeva. Činjenica da Hrvati u BiH imaju državljanstvo Republike Hrvatske ne bi trebala nikom smetati, ali je očito trn u oku brojnim političkim organizacijama iz Sarajeva, kazao je Gudelj. Mislim da Sarajevo ide na daljnje zatezanje političkih odnosa, na izazivanje netrpeljivosti i mislim da to u dobroj mjeri rade i zbog vlastitog biračkog tijela. Sjetimo se samo kolika je kampanja setonizacije i kroatofobije bila provedena prilikom prošlih izbora kad je biran Željko Komšić. Bez žestoke medijske setonizacije Hrvata oni ne mogu motivirati Bošnjake da glasuju za, recimo, za Komšića u ovome trenutku. Ne mogu Oni traže zapravo podršku vlastite javnosti za poteze koje vuku. Republika Hrvatska primjenom ove odluke postupila je sukladno s direktivama Europske unije. Vijeće Europske unije jasno naznačilo da se među ta ograničenja ne mogu uvrstiti državljani Europske unije, zato što bi to bila diskriminacija nad državljanima Unije, a Hrvati iz Bosne i Hercegovine, a i pripadnici drugih naroda koji su državljani Republike Hrvatske, su ujedno državljani Unije. Tako da Republika Hrvatska zapravo nije uradila ništa, osim što je zaštitila državljane Europske unije i provela odluku, odnosno preporuku Vijeća Europske unije. Ako Hrvatska provodi anticivilizacijsku politiku, onda se postavlja logično pitanje provodi li takvu politiku Europska unija, Sjeverna Makedonija i Crna Gora, koje su također ograničile prelazak granica BiH državljanima, pita se Mikulić. Zašto recimo SDA nije svoje otrovne strelice usmjerila prema Njemačkoj, prema Francuskoj, Španjolskoj, već evo zašto baš prema Hrvatskoj? Mislim da odgovor leži u tome što je, dakle, u tom političkom i medijskom Sarajevu Republika Hrvatska portretirana kao arhineprijatelj Bosne i Hercegovine, kao utjelovljenje svega negativnoga i bez obzira koliko nešto bilo razumno, utemeljeno i logično, bitno je samo da dolazi iz Republike Hrvatske, da ta odluka ili bilo šta bude opisana na najgori mogući način. Često se zaboravlja da je Hrvatska članica Europske unije, dok BiH nije. S vremena na vrijeme građani to osjećaju, kao što je to sada pri prelasku granica, naglasio je Zdenko Ćosić, te je dodao kako je ova odluka ispolitizirana. Nažalost, sve nas pogađa takav granični režim, bez obzira s koje strane dolazi, s obzirom na slobodu kretanja, s obzirom na naše ambicije i želje, pogotovo u ova doba da se ide u Republiku Hrvatsku prije svega na odmor, a onda i u poslovnom svijetu svakako da je to opterećenje. Međutim, činjenica je da je među nama virus, činjenica je da sve zemlje Europske unije, odnosno sve zemlje na svijetu imaju određene mjere, određeni režim kad je u pitanju granica, pa prema tome tako i Republika Hrvatska. Podsjetimo, za ulazak u Hrvatsku potreban je negativan rezultat testa na koronavirus, PCR test ili samoizolacija od 14 dana. Ova se odluka odnosi na sve građane trećih zemalja, na one koji nisu državljani Europske unije.
Na dnevnom redu pete izvanredne sjednice Sabora Županije Središnje Bosne su bile četiri točke, a najznačajnija je ona koja se odnosila na braniteljsku populaciju, prijedlog zakona o novčanoj egzistencijalnoj naknadi. Zakon je nakon nešto dulje rasprave saborskih zastupnika te predstavnika braniteljskih udruga proisteklih iz Domovinskog rata, koji su podržali donošenje ovog zakona, usvojen većinom glasova nazočnih zastupnika. Usvajanjem zakona o novčanoj egzistencijalnoj naknadi u iznosu, ovisno o broju provedenih mjeseci u ratu, u Županiji Središnja Bosna oko 1100 ljudi će dobiti tu naknadu. Teško je bilo donijeti odluku danas kada je pitanje ovaj zakon o ovoj naknadi, s obzirom da je čuli smo i kontradiktorna mišljenja određena udruženja, braniteljska su podržala ovakav zakon, misleći da je dobro da se ipak prava onih koji mogu ovo pravo ostvariti da se suzi na ova dva godišta, 55. i 56. ali da to ipak bude neki iznos koji nešto znači. Određena udruženja su predlagala da dobiju svi, međutim to bio jedan jako mali iznos, možda 30-40 maraka prilike po iznosima koje su oni iznijeli ovdje. To je neki izračun na broj onih koji bi onda bili obuhvaćeni tim zakonom. Tako da evo, zastupnici su svaki klub za sebe vagao, odlučivao koje je najbolje rješenje. Evo, prihvaćeno ovo rješenje da ipak budu obuhvaćena ova dva, kako je bilo i u prijedlogu zakona koji je nama dostavljen, godišta 55-56 godina. S tim da je neka inicijativa će se pokrenuti prema federalnoj vladi, s obzirom da ima informacija da federalna vlada nije onaj iznos od 50 miliona koji je prvobitno planirala, utrošila, znači nije se javilo onoliki broj koliko su oni procjenjivali, tako da je nešto ostalo sredstava neutrošeni, da federalna vlada spusti tu granicu od 57 godina da obuhvati, znači još neke godine, 56-55, a da onda kantoni mogu isto tako spuštati ove godine starosti ispod 55, tako da se na još narednoj godini obuhvati veći broj ljudi koji bi imali pravo na ovu naknadu. Predstavnici Uprave za branitelje Županije Središnja Bosna donošenje ovoga zakona smatraju po najboljim rješenjem u Federaciji BiH. Kantonalna uprava za prvih šest mjeseci raspolaže sa 1.209.600 KM. Znači svi preko 1.120 korisnika će dobiti ta sredstva 5 maraka po mjesecu i ovaj zakon je daleko bolji nego i federalni, to ja odgovorno tvrdim jer ću vam iznijeti stavke za to, i svim kantonima, zato što smo jedini uveli supruge umrlih demobiliziranih branilaca, zato što smo uskladili sa prosjekom plaće federacije, iduće godine to više neće biti 5 maraka, nego će zavisno će li biti 5,5, 6, 5, znači bit će više od 5 maraka. Predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata Hrvatskog vijeća obrane nisu najzadovoljniji, ali kažu bolje išta nego ništa. Ipak znamo da su to trajna prava, da nam slijedi jedna borba i kad je u pitanju srednjebosanska vlada i Sabor Županije Središnja Bosna, da spustimo i granice te dobne, da ne bude to 55, da idemo ka 50 i onda, kao što sam rekao, na kraju za 4-5 godina mislim da će svi ti naši branitelji ući u ta trajna prava, a ovo što su pojedini htjeli da nametnu ti svojim amandmanima nešto, da mi ponudimo braniteljima 20-30 maraka, da im još jednom bacimo prašnu u oči, to ne ide, to nije dobra stvar. Znači, s tim pravom od 20 maraka uvodimo branitelja u pravo i rišemo ga sa svih evidencija. Mi to nismo mogli prihvatiti, niti ćemo kad prihvatiti. Novca za pola godine za isplaćivanje naknada ima. Budžetom su predviđena sredstva, dakle izradom rebalansa budžeta i usvajanjem na vladi i skupštini su predviđena sredstva za polugodišnju implementaciju ovog zakona. Komisija koja je radila zakon je usaglasila zakon, dostavila vladi, dakle učestvovali su i predstavnici boračkih organizacija, oni koji se tiču ovaj zakon. Shodno tim prijedlozima, evo čuli ste na skupštini, ovo je jedan realan pristup, onoliko koliko možemo i rješavamo pitanja boračkih populacija. Na petoj izvanrednoj sjednici Sabora Županije Središnja Bosna usvojena je i odluka o izmjenama financijskog plana Županijskog ravnateljstva za ceste za ovu godinu, a usvojen je prijedlog odluke o imenovanju članova neovisnog odbora za izbor i reviziju.
U odbor su imenovani Dalibor Šantić, Nikola Mlakić, Mithat Sarajčić, Slaven Garić, Ramo Mećavica, Lidija Lendo i Arnes Hajdarević. U posljednja 24 sata u Hercegovačko-neretvanskoj županiji bilo je 9 požara. 5 ih je bilo aktivno u Mostaru, u Čapljini i Stocu po 1, a u Čitluku 2. Očekivano u ljetnoj sezoni raste broj požara, zbog čega vatrogasci imaju i više posla. Posjetili smo mostarske vatrogasce i provjerili mogu li odgovoriti izazovima. Maja Pašalić. Pregled vozila, kontrola opreme, i mostarski vatrogasci spremni su za teren. Teren koji je svaki put nepoznanica i koji sa sobom nosi rizik po vlastiti život. No ove godine na sreću intenzitet ljetne sezone zbog nižih temperatura nešto je slabiji nego uobičajeno. Iako mi imamo svaki dan po nekoliko intervencija, međutim nije još uvijek to u tolikom broju kako je uobičajeno za 7. i 8. mjesec. Ozbiljniji požar gasili su prije 10 dana i to u nekoliko navrata. Na skretanju za Brkanovo brdo ima ilegalan deponij otpada koji je bio prepun i guma i svakog drugog smeća. Dakle, izuzetno teško je bilo to ugasiti. Kada se ugasi, onda se poslije izvjesnog vremena požar ponovo aktivirao jer je u tolikim naslagama smeća nemoguće doći ugasiti do dna. Dole požar, pa bi se on nekoliko puta ponovo aktivirao. Dakle, sve dok nije pao zbiljna kiša, mi smo bili aktivni na tom požaru. Godišnje mostarski vatrogasci imaju između 1000 i 1500 intervencija, što uz kvalitetnu opremu zahtjeva i dovoljan broj ljudi. U ljetnom razdoblju svake godine angažira se i određen broj sezonskih radnika, dok se kada je riječ o opremi svake godine napravi, kažu, određeni iskorak. Ono što je sada nama akutno, problem to su upravo vatrogasne cisterne, ono što nam je najpotrebnije u ljetnom periodu. Dakle, mi smo radili obnovu voznog parka po nekim prioritetima. Dakle, bila su prvo navalna vozila, što je osnova vatrogasta, pa smo onda vozila za tehničke intervencije. Sada nam već dolaze cisterne koje su nam u izuzetno lošem stanju. Mi radimo sa cisternama koje su godište od 68. pa do 76. godište, dakle, izuzetno stare. Stara vozila, firme koje su pravila ta vozila više ne postoji uopće, tako da je ekstremno teško održavati ispravno ta vozila. Dakle, lako se kvare na ovom terenu, teško je da naći rezervni dio i teško je popraviti. Tako da ono što sada najviše nam treba su upravo cisterne. I tu se nadamo mi da ćemo i ove godine, a sljedeće godine mislim da bi to moralo biti sigurno, da ćemo se uspjeti obnoviti i sa vatrogasnim cisternama. Što će uvelike olakšati težak, odgovoran i opasan posao vatrogasaca. Situacije u kojima se gotovo svakodnevno nalaze su itekako nepredvidive, pa ponekad ne pomažu ni vježbe, a ni dugogodišnje iskustvo. Takve se prisjetio i zapovjednik Jurić. Mi smo imali dan kada smo u tom jednom popodnevnu imali, morali ugasiti, ugasili po redu đački dom, gradsku upravu, vijećnicu, zgradu koje je SDA, zgradu koje je HDZ i parlament Hercegovačko-neretvanske županije. Dakle, to je bio jedan izuzetan dan koji teško da se može ponoviti u povijesti postrojbe. Dakle, toliko krucijalnih objekata za grad da se ugasi u jednom popodnevu na način da je sve funkcioniralo je stvarno nešto što je nas poslije toga sutradan kad smo analizirali sve to oduševilo i rekli smo ok, dobro je, radimo dobro kad smo uspjeli ovo raditi. No svi građani mogu im olakšati oprezom i savjesnim ponašanjem na dobro svih nas. Pred nama je vrijeme cvjetanja ambrozije. Nadležne institucije pozivaju građane da je unište u svojoj okolini prije nego što procvjeta. Ova biljka, osim što uništava poljoprivredne kulture, uzrokuje i neugodne alergijske reakcije. Ana Lukač. Boravak u prirodi za alergičare zna biti pravi pakao.
Iako se sezona alergija na ambroziju Mostara očekuje u drugoj polovici kolovoza, alergičari, primjerice u središnjoj Bosni, prve simptome mogu očekivati krajem ovog mjeseca. Stoga je važno ovu biljku uništiti, odnosno iščupati kompletno s korijenom. Pa izaziva znači taj problem sa nosom, curenjem nosa, sa svrabom očiju, svrabom nosa, svrabom ušiju, lica, generalno kože. Pa je to nazalna ta kongestija koju mi imamo. Stavljanjem spreva u nos sprječavaju se reakcije kakve daju alergeni. Drugi problemi koje uzrokuju su problem s disanjem. Kožne reakcije su pak rijetke kad je u pitanju alergija na ambroziju. Otežano disanje, nemogućnost disanja, zaduha ili tako. Ili gastrointestinalne koje su dosta rijetke, a to su vam proljev. Sve alergijske reakcije posljedice su vanjskih utjecaja i genetske predispozicije. Ili je se u organizmu nešto desilo da mi postanemo nešto preosjetljiviji, odnosno naš imunni sistem smo narušili svakako pa smo doveli do reakcije kao što su alergijske reakcije. Ako ne liječimo tegobe koje uzrokuje ova alergija, dovešćemo do produbljenja i komplikacija kao što je astma. Kod mlađe djece je prvi razlog alergija, kod nekoga naravno ti alergeni prođu sluznicu nosa pa dovedu prvo do problema sa disanjem i imate astme, imate bronhijalnu astmu u ranom djetinjstvu, one su obično uzrok znači alergija kod te djece. Smatra se da obitelji koje žive u prostoru gdje nema puno prašine i prisustva alergena, u čistim, ali ne sterilnim uvjetima života, djeca koja su na vrijeme cijepljena i oni koji ne uzimaju puno antibiotika u mlađoj životnoj dobi, imaju manji rizik od dobivanja alergija. Konferencija naziva Konekto u organizaciji Intera Tehnološkog parka Mostar prošle godine je na jednom mjestu spojila dijasporu i lokalne gospodarstvenike. Ove godine su cijeli događaj premjestili na digitalnu platformu, što ima svojih prednosti. Marko Zeljko. U poslovnom svijetu stalno tražite svoju konkurentsku prednost koja će vam donijeti profit u tržišnom natjecanju. Prednost Bosne i Hercegovine na koju ne biste na prvu pomislili je njezina dijaspora. Široka lepeza ljudi širom svijeta koje spaja jedan događaj, Konekto, pune dvorane prošle godine, a još veće mogućnosti ove, jer nekoliko klikova vas dijeli od poslovnih razgovora. Cilj za 2020. je bio isti. Da napravimo još bolji događaj, da mapiramo potencijalne investicije u Hercegovini, da te investicije ponudimo stranim investitorima, poglavito iz dijaspore, koji bi eventualno bili zainteresirani da svoj novac ulože ovdje, da to bude transparentno kako treba i da se kompanije lokalne internacionaliziraju i povežu sa stranim. Odlučili smo da ipak napravimo i ove godine konferenciju s tim da je to svojevrsna reakcija nas i naših partnera na krizu COVID-19. Dakle, mi smo se u potpunosti reorganizirali, morali smo naučiti neke nove vještine, naučiti nove programe, naučiti nove načine pristupa konferenciji i sve smo organizirali online. Recept se pokazao uspješnim. Teško je pojedinačne primjere izdvojiti kojima je konferencija dala uvid nova iskustva i plasman proizvoda, ali dobar interes je najbolji dokaz vrijednosti. Na stranici Konekto.ba samom registracijom na platformu mogu vidjeti ko su sve tu firme i osobe registrirane, mogu naći poslovne partnere i online razgovarati sa njima od 28.7. do 30.7. gdje će biti organizirani, dakle oni sami sebi odaberu vrijeme i to je idealno globalno zato što neovisno o vremenskim zonama odabirete sebi kada vam odgovara. Nova sredstva komunikacije su prisutna već godinama, ali tek su okolnosti ove krize natjerale širi krug poslovnih ljudi da ih iskušaju, a Intera je zasigurno jedan od pionira takve organizacije u Hercegovini. Alati ne mogu i ne trebaju u potpunosti zamijeniti naše kontakte uživo i odlazak na radno mjesto, već povećati učinkovitost. U IT sektoru su narasli zahtjevi, velike kompanije su postale svjesne da ne mora imati tolike troškove u odlasku na sastanke, velike i mnoge male kompanije su shvatile da mogu optimizirati svoje troškove digitalizacijom, da ta digitalizacija i uvođenje digitalnih tehnologija i uvođenje nekih novih načina rada i alata nije toliko skupo. Nada je da će to ostati kao pozitivna stvar i da ćemo nastaviti koristiti digitalne tehnologije, jer kad samo pogledamo recimo šta je sveučilište u Mostaru radilo na obrazovanju, mjesec dana
stvorilo sve moguće digitalne alate za online nastavu. Ovogodišnje izdanje konferencije i B2B sastanaka Intera Tehnološki park organizira uz potporu HT Renota i Hrvatske pošte Mostar te pokrovitelja vlade Hercegovačko-neretvanske županije GIZ-a kroz projekt inovacija i digitalizacije u malim i srednjim poduzećima u BiH te USAID-a kroz projekt Diaspora Invest. U sjedištu Zavoda zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanske županije drugu godinu za redom upriličena je dodjela priznanja najboljem liječniku i najboljem timu obiteljske medicine u toj županiji. Za najboljeg liječnika i najbolji tim obiteljske medicine za 2019. 20. godinu proglašena je doktorica Melida Hasanagić i članice njezinog tima medicinske sestre Šahzija Slipčević i Amra Đulić. Prigodno priznanje im je uručio direktor Zavoda Rade Bošnjak. Domu zdravlja Stari grad Mostar u kojem radi doktorica Hasanagić sa svojim timom Bošnjak je uručio i novčanu nagradu u iznosu od 2000 konvertibilnih maraka koje se mogu utrošiti isključivo na edukaciju zaposlenih. Nogometaši Širokog Brijega s visokih 6-0 porazili su sinoć federalnog prvoligaša Čapljenu u drugoj pripremnoj utakmici za predstojeću sezonu. Svih šest pogodaka palo je u prvom poluvremenu kada je igrala većina igrača iz udarnog sastava. Nakon remija protiv Posušja u prvoj pripremnoj utakmici na Pecari, Širokobriježani su ovaj put u klupskom kampu Musa Karačić pokazali puno bolju igru protiv Čapljine. Već u drugoj minuti nakon gužve u šesnaestercu gostiju, najbolje se snalazi povratnik na teren Toni Jović, koji je glavom zakucao loptu za 1-0. Na 2-0 u 19. minuti preciznim udarcem povisio je Marko Pervan, nakon sjajne akcije domaćih i povratne lopte Ćorića. Samo 3 minute kasnije već je bilo 3-0. Brekalo je savršeno ubacio na drugu vratnicu, a na pravom mjestu bio je Dino Ćorić. Golijada domaćih nastavila su 27. minuti, a glavni akteri su bili Ćorić i Pervan. Veznjak Širokog je asistirao, a Ćorić je postigao svoj drugi pogodak. Samo 2 minute kasnije pala je petica u mreži Čapljinaca. Ovaj puta Ćorić je asistent, a sjajno je pogodio Stipe Jurić. Sjajnu igru u prvom poluvremenu domaći su okrunili još jednim pogotkom u 39. minuti. Pervan je upisao svoju treću asistenciju, a u strijelce upisao mladi Luka Knežević. U drugome poluvremenu uvelike su se izmijenile postave, ali se rezultat nije mijenjao. Pa ovo mi je praktički drugi tjedan da sam odradio sa ekipom. Nešto jesam, nešto nisam. Nisam odmah ušao u puni trening, ali za sad je sve da kucnem u drvo jako dobro. Još uvijek je to sve proces prilagodbe i koljena na trčanje i na promjene smjera i na kočenje i sve. Ali za sad stvarno zadovoljan sam, ne forsiramo da nešto pametujemo previše, polako i mirno, ali za sad stvarno odlično ide. Radim sa ekipom, većinom sve sam radio. Jučer prvi trening bio da sam radio baš kompletan skroz sa ekipom. I evo danas je bilo planirano da trčim nešto, neke dionice i to, ali trener pitao da li bih htio igrati, a evo s obzirom da nisam 8 mjeseci igrao, odlučio sam da bi, osjećam se dobro. Nisam imao nikakvih problema, malo di je tvrđi teren i to je, još se pričuvam, ali ovo ostalo stvarno ok i eto, zadovoljan sam, za sad je sve u redu. Udruga za promociju biciklizma Hercegovina Bicikl u suradnji s udrugom Hercegovina Outdoor, biciklističkim klubom Mostar i biciklističkim savezom BiH i ove godine organizira jedinstvenu trodnevnu manifestaciju pod nazivom Blidinje Bike Festival. Više informacija zna kolega Marin Suton. Promocija biciklizma kao cikloturizma, profesionalnog biciklizma, kao i rekreacije za cijele obitelji, održat će se kao i prošle godine na Blidinju od 24. do 26. srpnja. U petak imamo VIP prezentaciju i edukaciju najmlađih naraštaja. U subotu je dan za cijele obitelji, rekreativni događaj stazom Hajduka, gdje ćemo sve sudionike provesti nekim najljepšim područjima Blidinja. I evo, uz profesionalnog vodiča Antusa Blidinja, koji najbolje poznaje to područje, najbolje će ga prezentirati. A zatim imamo evo i veliko iznenađenje, ovo je prvi put da najavljivamo to. Danas smo dobili zvaničnu potvrdu. Alpinist Stipe Božić održat će predavanje nakon biciklijade u restoranu Staza na Blidinju i tu će imati druženje uz zakusku i piće sa svim sudionicima.
i naravno u nedjelju IHCN Hercegovina, događaj profesionalnog karaktera. Događaj za koji se prijavilo već oko 100 sudionika, a prijave su i dalje otvorene za one koji se žele priključiti bez obzira na fizičku spremu. Unatoč epidemiji koronavirusa, iz biciklističkog kluba Mostar ističu kako im je stalo da promoviraju biciklizam u Hercegovini, a da je sami rezultat u drugom planu. Čisto da se prođe u najboljem redu, da što više ljudi dođe u prirodu, da vozi jedan najljepši sportova, evo koji je u ovom periodu i dokazan, jedan najboljih sportova u pitanju te neke samoizolacije. I evo da još jednom prezentiramo Hercegovinu kao brend. Bitno je napomenuti da se u sklopu festivala održava biciklijada stazom Majduka, biciklistička utrka za djecu, testiranje električnih bicikala i glavni događaj brdsko-biciklistička utrka Maraton XCM Hercegovina 2020. Okupit će se najbolji brdski biciklisti iz Bosne i Hercegovine, ali i cijele regije. Staza malog maratona dužine 52 km. Ruta se vozi oko Vrana, znači ima nekih 1000 metara nadmorske visine razlike, odnosno uspona, a veliki je dužine 72 km, znači on je za malo spremnije, za malo ozbiljnije bicikliste. Uspon je oko 1400 metara, onako prilično zahtjevna staza, ima tu dosta i šume i planinarskih puteva, tako da mislimo da će biti zanimljivo. Evo, za svakoga koji je zaljubljenik u planinski biciklizam, mislim da će se dobro provesti. Blidinje Bike Festival je događaj koji privlači sve uzraste. Ovo je peta utrka po redu, a svi oni koji žele svoje vrijeme provesti na svježem zraku i u prirodi mogu se pridružiti jednoj od utrka. Gledali ste Dnevnik. Hvala što ste i večeras bili s nama. Doviđenja.